Potpisivanja ugovora 26. veljače 2014. godine izrađena je kompletna i dobivena kompletna dokumentacija. Izgrađena je tvornica gdje su posao dobili domaća građevinska kooperativa, zaposleni su novi radnici, počela je proizvodnja proizvoda namijenjenom stabilnom tržištu zapadne Europe. Poštovani predsjedniče Atlantic Grupe, izuzetno mi je drago što ste u svem ovom periodu bili konkurentan, kvalitetan poslovni partner gradu Novoj Gradiški. U ovom periodu smo odradili čitav niz poslova na veliko zadovoljstvo budućih zaposlenika. Zato vam želim zahvaliti, prije svega vama osobno, vašim suradnicima, što ste bili promotor naše industrijske zone, što ste bili promicatelj ulaganja u ovu lokaciju i grad Novu Gradišku.